Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u program MEDS TV-a. Danas, 7.3.2012. održan je u našoj školi stručni skup iz područja obnovljivih izvora energije. Voditeljica programa Lucija Kolarić srdečno je pozdravila sve prisutne, nakon čega je ravnatelj, gospodin Igor Kos, ukratko prezentirao školu i njene aktivnosti. Nazočnima se obratila i gospođa Ana Pavičić-Kaselj, pomoćnica ministra graditeljstva i prostornog uređenja. Gospodin Alen Leverić, pomoćnik ministra gospodarstva, također je pozdravio prisutne. Prisutnima se obratio i gospodin Antolić, koji je ujedno i predao povelju Zeleni ured županu Varaždinske županije, gospodinu Predragu Štromaru. Nakon toga, župan je podijelio diplome polaznicima tečaja za energetske savjetnike. Tako smo došli i do glavnog dijela skupa stručnih predavanja. U prvom su na dijelu gospodin Antolić, gospodin Huđek te gospodin Hrasić predstavili projekte i govorili o mjerama i postupcima energetske učinkovitosti u školama. U drugom dijelu govorili su predstavnici tvrtki s područja Varaždinske županije. Gospodin Mario Kos iz tvrtke Energy Plus DOO govorio je o obnovljivim izvorima energije u samostalnim sustavima. Jasmina Novak predstavila je proizvodni program tvrtke Solvis DOO. Luka Predragović iz Workinga DOO govorio je o zakonskim regulativama i mrežnim pravilima za priključenje sunčanih elektrana. Marko Grđan predstavio je zeleni program tvrtke Centrometal. U završnom dijelu stručnog skupa svi zainteresirani mogli su sudjelovati u radionicama o instalacijama solarnih i toplinskih sustava koje su s učenicima pripremili Dragutin Hrasić i Željka Kezele.